Vrijeme za dnevnik, dobro večer, vijesti dan. Svijet iščekivanje odgovora Izraela, zapad od Tel Aviva zatražio da smiri tenzije. Srebrenica i tenzije, nove ulice uzburkale stare nemire. Nema mjesta za druga Tita, ni partizanske heroje. Vraćeni smo daleko unazad, sav taj trud je dakle danas pokažen. Politika i kriza institucija, država u zastoju, Čović o zakonima po stranačkim željama. Dodik ponovno negira genocid, Europa sve dalje. Šta smo dobili od Europske unije? Otvorna vrata koja mi sami zatvoramo. Mostar u fokusu gospodarstva, u susret gospodarskom sajmu, susreti dužnosnika. Aleksandar Vučić u posjetu Bosni i Hercegovini, uživo Samra Tufek. Dan armije Republike Bosne i Hercegovine, respektabilna vojna sila i mladići u patikama za obranu države. Koja je branila multietničku, demokratsku i nedjeljivu državu Bosnu i Hercegovinu. Nove tenzije, podjele i razlog za zabrinutost. Izmjene naziva Srebreničkih ulica odbornici iz reda srpskog naroda usvojili su jednoglasno bez prisustva Bošnjaka. Nova imena u znaku politike i onih koji su prema svjedočenjima naoružavali srpsko stanovništvo pred početak rata u Bosni i Hercegovini. Srebrenica se danas vratila 30 godina unazad. Poručuju to predstavnici Bošnjaka u, kako kažu, završnu fazu genocida. Podsjećamo, 2002. godine su posredstvom međunarodne zajednice već jednom vraćeni priratni nazivi. Ovaj put ipak apeli bez odgovora. Trg na kojem se trenutno nalazimo do danas je zvanično Trg Republike Srpske. Ulica koja se proteže iza njega više nije ulica Maršala Tita, nego je i ona ulica Republike Srpske. Park koji se nalazi sa moje desne strane sada je park Koste Todorovića, a godinama je bio gradski park Srebrenica. I to nije sve. Ulica Milivoja Mičića od danas je ulica Gorana Zekića, koji je prema dostupnim svjedočenjima naoružavao srpsko stanovništvo pred početak agresije na Bosnu i Hercegovinu. Odluke su ovo koje su jednoglasno usvojili odbornici iz reda srpskog naroda. Uvidjevši da su u manjini i da nema prostora za kompromis, Bošnjaci su nakon usvajanja dnevnog reda sjednicu napustili. Za zdrave međuljudske odnose i politiku koja donosi dobro za oba naroda, prostora, kažu, nema. Uprkos tome što su Bošnjaci ovdje se vratili 20 nešto godina, bez obzira na preživjeli genocid i sve, ipak bili spremni da se prave nekakvi, koliko je toliko moguće, normalni odnosi ovdje u Srebrenici, svjesni toga da Srebrenica je grad u kome žive i Srbi i Bošnjaci. Sve to je danas pogaženo i vraćeni smo daleko unazad. Sav taj trud je dakle danas pogažen. Aktuelna vlast, s druge strane, tvrdi da ne radi ništa pogrešno. Imena onih koji su direktno ili indirektno učestvovali u agresiji za njih su adekvatni i legitimni prijedlozi pristigli od, kako tvrde, građana. Ovo nisu nametnuti nazivi, ovo su nazivi koji su proistekli iz onoga što su imali od prijedloga. Nažalost, ono kome se nameće jeste uglavnom srpski narod. Odgovornost, kažu, trebaju snositi Bošnjaci koji nisu učestvovali u radu komisije i dali svoje prijedloge. No kada su ipak mladi Srebrenice došli na ideju da se ulicama daju neutralni nazivi pogodni za oba naroda, vlast je to kategorično odbila. Ko je mladi SDP-a? Šta je sa mladi SDS-a, SNSD-a, Ujedinjeni Srpske, NDP-a i tako dalje? Šta je s tih mladih? Ništa. Mladi SDP-a, što nisu predložili na vrijeme? Tako je zabrinutost građana bila opravdana. Fokus u Srebrenici je na novim tenzijama umjesto na stvarnim problemima, a u Srebrenici je takvih mnogo. Normalno da ima velike problema, da nemamo ništa, ni pekar, mesar, ništa, ništa. Šokirana sam. Nema komentara, stvarno, žalosno. Politika je učini svoje i šta mi možemo. Mi sitni narod uvijek onaj... Radimo samo za pakete. I tako je već godinama. Potvrđuje to i Marinko Sekulić, novinar u penziji, koji se sjeća Srebrenice i prije i tokom rata, a i danas. Koračamo unazad, objašnjava. 8 godina ova vlast sadašnja radi sve da Srebrenicu raseli, da Srebrenicu uništi, a da je tako pokazuju činjenice da sve manje je privrednih pogona, sve manje je ljudi, sve manje je zaposlenih.
Srebrenica je grad koji umiri. Promjena naziva ulica je u ljeto 1995. godine bila posljednja faza genocida kada su agresori, nakon što su izvršili etničko čišćenje, na čelu sa Ratkom Mladićem skidali table sa tadašnjim nazivima ulica i imenovali nove. Kada su u 2002. vraćeni stari nazivi, niko nije mogao pretpostaviti da ćemo danas, kada trebamo više nego ikada graditi suživot, svjedočiti istom. Danas smo svjedočili jedno mirnodopsko političko legitimiranje onoga što je Ratko Mladić zamislio 1995. godine i, nažalost, zaista možemo biti razočarani u nespremnost onih koji vode danas tu opštinu da sarađuju sa svim građanima, a ne samo da budu u službi ultranacionalni pojedinaca ili grupa koje jesu u Srebrenici. Najviše što mi je krivo, što su nam batalili Srebrenicu, što su nam opoganili Srebrenicu sa nekim imenima koja ne dolikuju u ovom gradu da budu. Kako će se neka ulica zvati nekom ime onoga koji je ubio Bošnjake? Ako je cilj vlasti protjerati Bošnjake iz Srebrenice, čini se da su na dobrom putu jer su ulice, pod kakvim god nazivom bile, prazne. No šta je cilj međunarodne zajednice kojoj su upućeni apeli da spriječi nove podjele, ne zna se, jer su izostali i riječi i djela. I nisu u Srebrenici stavovi Bošnjaka zanemareni samo kada je riječ o nazivima ulica. Opću skupštini UN-a odbornici iz reda srpskog naroda uputili se pismo u kojem rezoluciju u Srebrenici nazivaju jednostranom i navijačkom odlukom. Njenim usvajanjem, navode, ne može se oprati savjest niti izbrisati povijest. Podsjećamo, činjenice o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici potvrđene su sudskim presudama. Rezolucija o Srebrenici treba da bude donešena za sve narode koji su stradali ovdje, jer ovdje su podjednako stradali i Srbi, njih niko ne pominje ni u jednoj rezoluciji i to je ono što vređa srpske žrtve. A unatoč glasnim negodovanjima koja stižu iz Republike Srpske, ali i Srbije, jača potpora zemalja svijeta za usvajanje rezolucije o Srebrenici. I Sjeverna Makedonija pridružila se zemljama ko sponzorima rezolucija kako bi 11. srpnja bio proglašen za Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Podsjećamo, rezoluciju su ranije podržale i Sjedinjene Američke Države, Italija, Francuska, ali i brojne druge zemlje. Biće predstavljena u srijedu, a glasovanje se očekuje 2. svibnja. Rezolucija o Srebrenici ponovno je u fokusu dužnosnika iz Republike Srpske. O njoj danas na sastanku vladajuće koalicije ovog entiteta. Stari stavovi i dobro poznate izjave. Negiranje genocida, najava zabrane rada BiH pravosuđa. Milorad Dodik ponovno prijeti. Ukoliko u Općoj skupštini UN-a bude usvojena spomenuta rezolucija, Republika Srpska će definitivno krenuti putem samostalnosti, tvrdi Dodik. Ukoliko bude usvojena rezolucija o genocidu u Srebrenici, nema suživota u Bosni i Hercegovini i mi moramo da se podijelimo, izjavio je danas Milorad Dodik, lider SNSD-a. Kako je rekao, na ovaj način je zabijen zahrđali ekser u sanduk zvani BiH. Nakon tog akta u Ujedinjenim nacijama, Republika Srpska će ubrzano raditi na projeciranju mjera i akcija usmjerenih ka njenoj samostalnosti. Jer nema nijednog više razloga da ostanemo u Bosni i Hercegovini. Dakle, htjeti da nerođenoj srpskoj djeci ovdje prišijete etiketu, mogu da prihvate samo oni kojima nije stalo do nacije koje pripadaju Srbima. U vladajućoj koaliciji su najavili da će zbog usvajanja rezolucije o Srebrenici organizovati veliki miting koji će prema njihovim najavama biti najveći u istoriji Republike Srpske. Prije toga će u Narodnoj skupštini biti usvojen izvještaj o Srebrenici koji je sačinio Gideon Grajf. Koji je vlada Republike Srpske usvojila, ovaj put ćemo ga usvojiti u Narodnoj skupštini u zaključke, zato što smatramo da na vrijeme trebamo uz ovaj izvještaj poslati zaključka da Zlatkova Gundžija nema ni jednu odluku ni jednog organa u Bosni i Hercegovini za ovu rezoluciju koju gura u savjetu u Generalnoj skupštini. Paradoks ove rezolucije jeste da sponzor te rezolucije je Njemačka i Ruanda, a pogotovo Njemačka, ako znamo šta je radila na ovim prostorima, očigledno da su zaboravili Kragujevac, iste koncentracionog logora Jasenovac, Jadovno, Prebilovce i sve ono što su uradili ovdje. Očigledno da je nacističke ideje i dalje još postoje u toj zemlji. Meni je žao što akcija, odnosno specijalna operacija Ruske federacije nije zahvatila sve one koji nacistički i fašistički razmatraju. Mislim da ta operacija treba puno da se proširi. Inače, vladajuća koalicija je najavila da će u četvrtak definitivno biti usvojeni izborni zakon Republike Srpske kao i još neke odluke i zaključci, te da CIK neće moći da sprovede lokalne i republičke izbore na području Republike Srpske. Ukoliko zbog toga budu pokušali da djeluju, sudu i tužilaštvu BiH će biti zabranjen rad na području ovog entiteta.
Mostar će idućih dana biti središte političkih i gospodarskih zbivanja. Uoči sutrašnjeg otvaranja gospodarskog sajma, prve zvanice već su stigle u našu zemlju. Ekonomske teme su radnje, evropski put, zdravstvo, o svemu kroz niz bilateralnih susreta. Tako je u našu zemlju stigao i Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, a već je održao i prve sastanke. U nastavku uključujemo Samru Tufek. Samra, koje su teme u fokusu posjeta i razgovora? Nikolina, ono što možemo kazati jeste da u današnjem obraćanju predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nije govorio nikakve političke poruke. Dakle, izostalo je govora o Srebreničkoj rezoluciji, što smo mogli čuti ranije u dnevniku, što je u pitanju. Dakle, samo je se govorilo o uspostavi aviolinije Beograd-Mostar. Istaklo se kako je to pozitivna priča za ova dva mjesta, odnosno da se Mostar ovim spaja sa velikim dijelom zemalja svijeta. A predsjednik Srbije Aleksandra Vučića na aerodromu dočekala je predsjedateljica Vijeća ministara Borjana Krišto zajedno sa liderom HNS-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem i sa gradskim i kantonalnim predstavnicima ovdje u Mostaru i u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Dakle, kao što sam kazala, istaklo se koliko će do prinijeti kako ekonomskom, tako i turističkom razvoju ova dva mjesta, uspostava linije između Srbije i Mostara. Rečeno je da već prije otvaranja same ove linije bilo je prodato više od 2000 karata. Pa predlažem da poslušamo koje su to još izjave se danas snimile. Ova zračna linija Beograd-Mostar i Mostar, znači Beograd, doista ima višestruki značaj kako za Mostar, tako i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Preko Beograda smo evo povezani sa više od 80% svjetskih destinacija. Moje da pozovem i građane Srbije, odavde im je blizu da posete i svoje porodice i familije, uglavnom u istočnoj Hercegovini, od Nevesinja, Berkovića, Ljubinja, Trebinja, Gackog, Bileće, svih mesta, ali bih ja voleo da upoznaju i zapadni deo Hercegovine, da i ovu dolinu Neretve upoznaju, dakle od Jablanice, Konjica, naravno i Široki, Čitluk, Čapljinu. Još da naglasimo da je ovo danas dakle prvi let koji je ostvaren na ove dvije relacije, a to je upravo učinjeno simbolično dan prije otvaranja Međunarodnog sajma privrede u Mostaru koji se već 25. put održava ovdje, a osim predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, sutra će ovom događaju prisustvovati i premijer Republike Hrvatske Andrej Plenković koji će i zvanično otvoriti vrata sajma. Osim toga, bit će tu i brojni drugi politički predstavnici. Toliko za ovo javljanje iz Mostara. Hvala lijepo. Za Dnevnik 2 izvještavala Samra Tufek. Svijet. Zapadni saveznici pozivaju Tel Aviv da izbjegne eskalaciju sukoba s Teheranom, dok izraelski ratni kabinet razmatra odgovor na iranski napad raketama i bespilotnim letjelicama. Izraelska vojska predstavila je niz opcija za potencijalne napade na Iran, o čemu u ovim trenucima odlučuje ratni kabinet. Iran ne želi povećanje napetosti, ali bi mogao biti prisiljen uzvratiti, poručuju iz Teherana. Za to vrijeme američki mediji prenose da Izrael odlaže ofenzivu na Rafah zbog krize s Teheranom. Nemirni Bliski istok je dodatno uznemiren, ali i cijeli svijet, dok sa zebnjom iščekuju da li će Izrael istrajati u namjeri da kazni prvi direktni napad Irana na smrtnog neprijatelja Izrael, dok iz Teherana prijeti da će u tom slučaju iranski udar biti još mnogo žešći, čime bi, kako se strahuje, neminovno izbio širi rat. Ovo je opasan trenutak jer prvi put svjedočimo direktnoj konfrontaciji Izraela i Irana. Taj je sukob izašao iz sjene i ima potencijal da se proširi regijom i uključi i ostale države u regiji i Sjedinjene Države. Dok je na sastanku izraelskog ratnog kabineta, kako javljaju tamošnji mediji, trajala žestoka rasprava između zagovornika brzog i snažnog odgovora Iranu i onih koji vjeruju da bi još trebalo učvrstiti podršku međunarodne zajednice, Sjedinjene Države koordiniraju diplomatski odgovor kako bi pokušale spriječiti eskalaciju u regiji. Ne tražimo eskalaciju, ali nastavit ćemo podržavati odbranu Izraela i zaštitu našeg osoblja u regiji. Zapadne zemlje kažu da traže načine kako da spriječe ratni požar na Bliskom istoku.
Učinit ćemo sve da izbjegnemo požar, stoga ćemo pokušati uvjeriti Izrael da ne treba odgovarati eskalacijom nego izolacijom Irana, uspjeti uvjeriti zemlje regije da je Iran opasnost, povećati sankcije i pronaći put do mira u regiji. Umjesto neprikladnih riječi koje upućuju Iranu, trebaju da cijene odgovorni i odmjereni čin Irana i odvrate cionistički režim od budućih zločinačkih djela. Neki od zapadnih zemalja odbacuju tvrdnje Teherana da je nekoliko dana prije napada obavijestio susjedne zemlje, što je Izraelu i saveznicima, Sjedinjenim Državama, Velikoj Britaniji i Jordanu dalo vremena da pripreme kvalitetan obrambeni odgovor na njihov napad. Napad je bio skoro potpuni neuspjeh, a oni su svijetu otkrili da su maligni uticaj u regiji koji je spreman na sve. Nadamo se da neće biti odmazde. Kina poziva sve strane da ostanu smirene i uzdržane kako bi se izbjegla daljnja eskalacija tenzija. Daljnja eskalacija nije nikome u interesu, stoga zagovaramo da se sve nesuglasice riješe isključivo političkim i diplomatskim metodama. A nediplomatski riječnik karakterizuje verbalni sukob izraelskog i iranskog predstavnika u Ujedinjenim narodima, koji su se na sjednici Vijeća sigurnosti međusobno optuživali da su glavne prijetnje miru. Maska je pala. Iran, globalni sponzor terorizma broj 1, razotkrio je svoje pravo lice destabilizatora regije i svijeta. Islamska republika Iran ponavlja svoj dosljedan stav da ne teži eskalaciji ili ratu u regiji, upozoravajući na daljnje vojne provokacije izraelskog režima. Sve članice Vijeća sigurnosti i generalni sekretar UN-a su insistirali na deeskalaciji. Bliski istok je na rubu, ljudi u regiji suočavaju se sa stvarnom opasnošću od razornog sukoba punih razmjera. Sada je vrijeme za smirivanje i deeskalaciju, vrijeme je za maksimalnu suzdržanost. Nakon subotnjeg iranskog napada stotinama dronova i projektila na Izrael, malo je onih koji vjeruju da Tel Aviv neće odgovoriti. Samo je pitanje kada i kako. Odbor za pravna pitanja i ljudska prava Parlamentarne skupštine Vijeća Europe podržao je nacrt mišljenja o članstvu Kosova u Vijeću Europe. Naš odbor je jednoglasno podržao povoljno izvješće Odbora za politička pitanja i demokraciju i predložio nekoliko amandmana kako bi se riješila ključna pitanja na Kosovu, navedeno je. Svoje mišljenje sutra bi trebao dati i politički komitet, nakon čega će se o prijemu Kosova raspravljati na plenarnom zasjedanju Parlamentarne skupštine Vijeća Europe. A u posjetu Bosni i Hercegovini je Miroslav Lajčak, posebni predstavnik Europske unije za Zapadni Balkan. Teme razgovora sa članovima državnog predsjedništva upravo zastoji u procesu europskih integracija. Istaknuto je da Europska unija ostaje kredibilan partner Bosni i Hercegovini, te u tom smislu je nužno da domaće vlasti intenziviraju politički dijalog s ciljem daljnjeg napretka. Zasjedalo je predsjedništvo HDZ-a Bosne i Hercegovine. Teme brojne, od europskog puta, izbornih aktivnosti i zakona, pa do aktualne političke situacije u državi. Na sjednici dinamično, konstruktivno i usmjereno ka rješenju. Razgovor je osnova, pa čak i kada je na sceni blokada. Zato HDZ Bosne i Hercegovine preuzima ključnu ulogu u otvaranju procesa i prioriteta. Izborni zakon i zakon o sudu Bosne i Hercegovine. Vladajuća koalicija u krizi, institucije u blokadi, država u zastoju. Situacija zabrinjavajuća. U HDZ-u BiH ipak optimistični. Predsjedništvo ove stranke odlučno preuzima proaktivnu ulogu. Umjesto zastoja biraju razgovor i rješenje, jer se institucijama mora vratiti funkcionalnost. Europski put ne smije biti blokiran. Bez toga, šta smo dobili od Europske unije? Otvorna vrata koja mi sami zatvoramo. Kako ćemo ove godine, recimo, povući novac, a nije uopće zanemariv iz Europske unije, ako nemamo proračuna Bosne i Hercegovine, kako je to neko zamislio? Radi se o skoro milijardu nekakvih novčanih vrijednosti, pa to samo naivni ljudi propustili. Tehničke izmjene izbornog zakona koje je nametnuo visoki predstavnik presudile su dobrim odnosima koalicionih partnera i HDZ je otvoreno negodovao, ali sada u fokus vraća prioritete, kako one evropske, tako i po svojoj želji. Tako da se ja više time ne bi bavio, davao neku drugu dimenziju tome. Mi ćemo insistirati na usvajanju izbornog zakona, zakona o sudu, vijeću, ministarom stoje, on su jedno takoj proceduri. Raspravljati o zakonima koje je nametno visoki predstavnik je besmisleno. Da bi mijenjali zakon, prvo ga moraju usvojiti, a zato čak ni u HDZ-u nema optimizma, ali imaju spremne prijedloge izmjena. Pa ja mislim da će biti nemoguće stvoriti ambijent da mi usvojimo Schmidtov zakon. Nismo ni jedan do sad usvojili zakon, nametnuti, pa ne vjerujem da ćemo i taj. Ja ne sjećam se. A mijenjati možemo sve ono što ne dotakne neko tamo rješenje. Što znači, mi mislimo da ono što smo predložili u tehničkim izmjenama ima dovoljno prostora da promijenimo.
i oko središnjeg izbornog povjerenstva ima dovoljno prostora da promijenimo i oko predsjedništva ima dovoljno prostora da promijenimo, tako da ne vidim tu problema. Razmatrao je HDZ BiH plan i za izbore, lokalne u našoj državi i parlamentarne u Hrvatskoj. Predsjedništvo stranke usvojilo je nekoliko dokumenata kojim definiraju strateške smjernice s ciljem ubjedljive pobjede na izborima u svim općinama gdje su Hrvati najbrojniji. Iz Naroda i Pravde pozivaju na nastavak razgovora kako bi bio nastavljen i europski put Bosne i Hercegovine. Sada zaustavljati pozitivne procese, mislim da je ljudima u Bosni i Hercegovini jasno da oni koji to budu radili, koji nas budu vraćali nazad u vremenu kad smo nadomak velike prilike i šanse da ljudima u Bosni i Hercegovini pružimo bolji život, mislim da bi ti političari mogli platiti skupu cijenu. Ja apelujem na sve njih da se vratimo za sto, da razgovaramo, rješavamo probleme, barem one oko kojih se slažemo. 6 mjeseci do lokalnih izbora naziru se obrisi novih koalicija u kantonu Sarajevo. Na Megdan Trojci mogli bi ujedinjeni kandidati SDA, DF-a i Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Prvotno najavljeni kao Trojka 2, veoma brzo demantirani. Suradnja moguća, ali ne i format. Do lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini ostalo je manje od 6 mjeseci. Formiranje potencijalnih koalicija uveliko traje, a ozvaničenje se čeka. Hoće li aktuelna trojka dobiti protivnika u takozvanoj Trojci 2, bloku koji bi trebala predvoditi SDA? Podsjećamo, upravo je iz ove stranke najavljeno formiranje nove trojke, a onda im je stigao demanti. Stvorila se malo u javnosti pogrešna slika. Pa vidim, pričaju ovo trojka, trojka 2 i slično. Ovo u suštini nije važno kao sastanak stranaka. Preko sutra ili za 7 dana će možda biti stranka više ili 2 stranke više na ovakvim sastancima. To nije bitno. Jedino što je bitno je da imamo u Sarajevu nekoliko načelnika koji rade jako loše i za koje mi moramo naći zamjenu. I na tome će tvrde držati fokus. Već se licitira i imenima. Semir Efendić ponovo će u utrku za načelnika općine Novi Grad, a nezvanično DF bi za načelnika centra mogao kandidirati Denisa Graca. Mislim da ćemo imati jako dobar dogovor o nastupu na izborima i mislim da to glasači sve ove 3 partije da to i očekuju od nas. To nam je na neki način obaveza da konkretizujemo saradnju, naravno počev na ovim izborima, a onda tako i dalje i na opštim. Nadam se da ćemo kroz jedno određeno vrijeme, vrlo vjerovatno možda i doći do nekog dogovora, ali nije imperativ da tako kažem nešto postavljeno ono da mora biti, nego jednostavno kažem kroz razgovor želimo da iznađemo najbolja rješenja, odnosno da vidimo mogućnost saradnje. Dok se aktuelna opozicija ukrupnjava, još nije poznat format u kojem će nastupiti stranke trojke. Osim potencijalnog formiranja novog koalicijonog bloka, morat će riješiti stare probleme, poput onih u odnosima nastalim tokom neuspjelog pokušaja smjene načelnika centra Srđana Mandića, ali i neslaganja unutar koalicije sa načinom vođenja općine Novo Sarajevo i politikom SDP-ovog Hasana Tanovića. Više osoba uhićeno je zbog kaznenog djela ugrožavanje sigurnosti i nasilničko ponašanje, među njima je i Đorđe Ždral. Od ranije poznat policijskim i pravosudnim organima, te osuđivan za najteža kaznena djela. Sud Bosne i Hercegovine 2010. godine osudio ga je na 20 godina zatvora zbog ubojstva tadašnjeg načelnika Uprave policije Republike Srpske Ljubiše Savića Mauzera u Bijeljini. U veljači 2022. godine je pušten na slobodu nakon odluke Suda Bosne i Hercegovine da mu objedini kazne za više počinjenih kaznenih djela. Onkološki pacijenti iz Tuzlanskog kantona i dalje su na čekanju. Njih najmanje 100 u ovom momentu čekaju na radioterapiju ili konkretnije konačnu nabavu linearnog akceleratora. Umjesto toga svjedoče prebacivanju odgovornosti i tenderskim procedurama kojima se ne nazire kraj. Volja za rješavanje problema očito izostaje, pa je pomoć zatražena i od visokog predstavnika Kristijana Šmita. Zaista je jako važno da dignemo glas i da kažemo da su životi mnogih ugroženi. Pozivam visokog predstavnika Kristijana Šmita da razmotri mogućnost da izmijeni propise na jedan dan da svojom odlukom omogući vladi Federacije Bosne i Hercegovine i vladi TK da izvrši nabavku opreme i uređaja za radioterapiju za potrebe UKC Tuzla po uslovno rečeno određenom vidu skraćenog i hitnog postupka nabavke.
Mještani naselja u Dubravama Donjim i dalje žive u strahu. Ogromne količine zemlje nalaze se u neposrednoj blizini kuća, a tvrde nije isključeno ni novo pokretanje klizišta. S druge pak strane, nadležni tvrde, situacija je pod kontrolom. Na sanaciji štete, kažu, rade danonoćno. Radilište je posjetilo izaslanstvo Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Mještani Dubrava Donjih, čije kuće se nalaze tik uz pokrenuto klizište, tvrde da se zemlja i dalje pomjera i da žive u strahu, iako mašine i ostala mehanizacija gotovo danonoćno radi na sanaciji klizišta. Čitavu noć nešto puca u kući. Eno, dole u voćnjaku, sve su ovako one, ispucala zemlja. Koga upitaš, jedan kaže ovako, nije opasno, drugi najde, kaže klizi, a mi vidimo očima svojim. Znači šta se dešava, ali se laže, prikriva se. Jalovište pripada rudniku Krijeka koji je angažovao svu potrebnu mehanizaciju kako bi klizište bilo sanirano, a zemlja je izmještena na drugu lokaciju. Na dnevnoj bazi troškovi iznose oko 200.000 maraka. To je zavisi od vremenskih uslova, da je to neki 10 do 15 dana, da smo u situaciji da smo zaustavili klizišta, u daljoj fazi bi vidjeli kako da to saniramo. Iz Elektroprivrede su istakli da je rudnik Krijeka od početka situacije u vezi sa pojavom klizišta imao veliku podršku resornog ministarstva i vlade, a da je proizvodnja zadržana na visokom nivou, kao i da raste iz dana u dan. Elektroprivredi Federacije Bosne i Hercegovine trebaju nove količine uglja, trebaju nam plaske količine uglja. Ono danas što me ovdje raduje, da vidim ovakav broj mehanizacije, ovakvu organizaciju, posebno što je jutros ponovo krenula proizvodnja. Podrška ogromna ovom rudniku, menadžmentu, našim rudarima, sindikalcima koji vode ove rudnike i ove procese, jer smatramo da je ovo jedini pravi način kako se treba voditi rudnik. U rudniku Krijeka rudari daju sve od sebe i proizvodnja se u kontinuitetu povećava, što je najbolji odgovor i na izazove koji predstoje, istaknuto je. Kako bi došlo u situaciju da federacija ponovo ima stabilan elektroenergetski sektor, kako bi se federacija zadržala svoj energetski suverenitet i kako od izvoznika električne energije ne bi postali uvoznici. Federalni premijer Nermin Nikšić danas je istakao da je rudnik Krijeka na najbolji način odgovorio na podršku koju je pružila federalna vlada. U povodu obilježavanja godišnjice Armije Republike Bosne i Hercegovine u Sarajevu je svečano otkriven mural urađen u čast generalu Mustafi Halilahoviću Talijanu. Na ovaj simboličan način zvanice su se prisjetile jednog od omiljenih sarajevskih zapovjednika i dale doprinos u kulturi sjećanja. Inače, 32 godine su od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine i puta koji su morali preći od skupine mladića do respektabilne vojne sile kao odgovora na agresiju nakon provedbe referenduma o neovisnosti Bosne i Hercegovine. U nekoliko BH gradova odana je počast poginulim borcima, ali održan povijesni sat. Poruka suvereniteta države mora se očuvati. U Bihaću obilježavanje je proteklo uz nazočnost visokih državnih i vojnih dužnosnika. Prije tačno 32 godine formirana je Armija Republike Bosne i Hercegovine. Mladića koji su osim hrabrosti i želje za obranom zemlje imali malo toga, pa ipak postali respektabilna vojna sila. Danas postrojavanje u prisustvu visokih državnih i vojnih zvaničnika. Poruka: Bosna i Hercegovina nije zaboravila sinove koji su za nju dali svoje živote. Mi s ponosom čuvamo tradiciju Slobodarske armije Republike Bosne i Hercegovine, koja je branila multietničku, demokratsku i nedjeljivu državu Bosnu i Hercegovinu ravnopravnih građana i naroda. Armija Republike Bosne i Hercegovine je najzaslužnija za činjenicu da su odbranjeni rezultati legalnog i međunarodno priznatog referenduma za nezavisnu, suverenu i nedjeljivu državu Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina može i dalje da se brani ako bude napadnuta i da u Bosnu i Hercegovinu niko ne može da dira i da je Bosna i Hercegovina država koja ima organizovano i armiju i patriote. Za one najmlađe održan je historijski čas, a tom prilikom još jednom je naglašena važnost očuvanja suvereniteta domovine. Obzirom da je danas bio i veliki broj učenika ovdje danas sa nama u kasarni, poslužit će na neki način i kao jedan edukativni, jedan obrazovni dio da i naša djeca znaju na čemu se temelji država Bosna i Hercegovina. Aktivnosti su organizirane i u ostatku Bosne i Hercegovine, a kako je proteklih godina i najavljivano, danas je upriličeno otvorenje odjeljenja muzeja drugog pješadijskog rendžerskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Kao jedan jedinstven muzej ove vrste u našoj državi, vrlo je bitno napomenuti da danas 15. aprila na dan
odnosno na godišnjicu Armije Republike Bosne i Hercegovine, aktivnosti se odvijaju i po kantonima. Tako da su pripadnici 2. pješadijskog rendžerskog puka prisutni u Goraždu, u Konjicu, Visokom i u Banovićima. Tokom četverogodišnjeg rata Armija Republike Bosne i Hercegovine stasala je u silu koja je dan po dan nizala pobjede. 7 korpusa sa više od 200.000 vojnika doprinos je dalo ne samo tokom ratnih dana, već i u miru. U 105. godini preminuo je Josip Manolić, hrvatski političar i jedan od osnivača HDZ-a. Manolić je kroz dugogodišnju karijeru obavljao niz funkcija kako u Hrvatskoj, tako i u vrijeme bivše Jugoslavije. Bio je jedan od svjedoka tužiteljstva u procesu protiv šestorice čelnika samoproglašene Herceg Bosne. Nakon razmimoilaženja s HDZ-om, Manolić je zajedno sa Stjepanom Mesićem osnovao Hrvatske neovisne demokrate, čiji je počasni predsjednik ostao do kraja života. Večeras u plenumu, što slijedi nakon napada Irana na Izrael, kada i kako će biti odgovor Izraela. Koliko daleko su spremni ići saveznici jedne i druge strane? Dok Iran i Izrael optužuju jedni druge za eskalaciju sukoba, tko u stvari predstavlja prijetnju miru na Bliskom istoku? Plenum gledajte odmah nakon dnevnika. A u dnevniku toliko, kroz sportske minute, vodi vas Dina Sučeska. Hvala na povjerenju i lijep pozdrav.